napada na zaposlene radnike u poduzeću Zeta. Iako smo pred mjesec i nešto dana pokušali na tiskovnoj konferenciji još jednom upozoriti sve državne institucije da zakon koji je donesen, da zaštiti radnike ne funkcionira, da oni koji su nadležni da trebaju sankcionirati one koji nanose štetu upravo zaposlenim radnicima, kako u prijevozničkom poduzeću ZET, tako i ostalim prijevozničkim tvrtkama unutar Republike Hrvatske. Jer, nažalost, ovo što se dešava radnicima ZET-a, dešava se i radnicima Čazmatransa, radnicima Rarive i ostalim prijevozničkim poduzećima u Hrvatskoj. I to je nešto što je nedopustivo. Dakle, ne može se desiti i ne može se više dešavati da nešto što je u zakonu propisano, nešto što je zakon naložio nekim institucijama, neovisno da se radi o Ministarstvu unutarnjih poslova ili bilo kome, da sankcionira one koji jednostavno krše zakon, da se to ne čini. Nama bi sa sindikalne strane najlakše bilo sada reći odgovorna je uprava, odgovoran vlasnik, trebaju zaštititi svoje zaposlene, zakon o radu, zakon o zaštiti na radu. Nažalost, ovo je previše složen problem i meni je izuzetno drago što danas ovdje svi sindikati koji djeluju na razini ZET-a, što je ovdje uprava, što je ovdje gradonačelnik kao skupština, što su imali današnji sastanak i što ovaj problem se zajednički mora riješiti i mora se rješavati. Ovo je društveni problem, ali u društveni problem moraju biti uključeni svi od vlade pa do, ajmo tako reći, zadnjeg poslodavca, da radnik ne bude uvijek izložen i da radnik uvijek ne bude taj koji bude oštećen i koji, nažalost, može doći do težih ozljeda kao što se desilo sada. I zato se nadam i vjerujem da ovaj današnji prosvjed ovdje je zadnje upozorenje institucijama koje trebaju prije svega prilagoditi zakone da oni budu primjenjivi, a kao što je i gradonačelnik naglasio, ako treba zajednički ćemo tražiti izmjenu i dopunu zakona. Hvala svima.